Na 22.000 četvornih metara i 11 građevinskih čestica prostire se poduzetnička zona Bodulovo. Ugovor koji danas potpisujemo je vrijedan 10 milijuna i 382 tisuće kuna, od čega su evropska sredstva osigurana putem ministarstva 5 milijuna i 710 tisuća, dakle 55%. Ugovor potpisan sa izvođačima odnosi se na izgradnju komunalne infrastrukture. Radovi će trajati 14 mjeseci. Nama je ovo jasno novi izazov. On spada u naš core biznis, pa onda nije tako veliki problem. Ovoga ćemo napraviti standardno u rokovima i u kvaliteti po kojem smo poznati. Aktivnosti na izgradnji poduzetničke zone Bodulovo počele su još 2003. godine. Moram reći da je ta zona zahtijevala puno pripremnih radnji. Dakle, mi smo do sada utrošili više od 7 milijuna kuna, dakle, jednim dijelom na otkup zemljišta i rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Mi smo prošle godine krenuli sa infrastrukturom gdje zamjenjamo 455 metara vodovodne mreže i 290 metara gradimo nove vodovodne mreže, što je preduvjet da bi danas krenula ova investicija. Cilj izgradnje poduzetničke zone Bodulovo je stvaranje novih radnih mjesta te privlačenje novih investitora i poduzetnika.